Lijep pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu. Evo ga ljudi, klip poslije malo dužeg vremena. Znači ljudi, u ovom klipu sam odlučio da vam pokažem kako da preuzmete neku sliku sa Instagrama. Znači mnoge to muči, znači uvijek svi screenshotaju te slike pa poslije moraju rezati ovo. Znači skinete original sliku sa Instagrama, tako da ljudi, evo malo se vraćamo na YouTube. Znači podržite ovaj video lajkom i naravno subscribe-om. Tako da neću puno da dužim, znači bacamo se na tutorial. Ok ljudi, evo trenutno se nalazimo na telefonu, tako da ću vam sada da vam pokažem kako da preuzmete neku sliku. Evo na primjer kad uđete na Instagram, evo ga gledaj, Čale što je objavio sliku, ma nešta. Evo uzet ćemo na primjer, šta ja znam, uzet ćemo od Cristiana Ronalda. Na primjer sad ova njegova neka slika, ajde uzet ćemo na primjer, evo ovo vamo. I evo ga ljudi, kao što je, na primjer, kad vi želite na primjer sad ovu sliku, vi imate screenshot ili nešto tako. Ukoliko želite na primjer neku cijelu sliku, znači sve što trebate, znači odete u trgovinu Play, znači ovo je vrlo jednostavno za one koji ne znaju, tako da pokazujem i kucate Insta Save, imat ćete naravno link i znači prva ova aplikacija, znači ne ovo ništa, već ovo prvo instalirate, kad ste instalirali, znači uđete unutra, znači bože ne trebate se ni logirati niti išta, tako da mnogo je. Ali ima dosta ljudi reklama, tako da ono. Sve što trebate, na primjer, sve što trebate stisnete ovo Fast Save Service, tu kliknete i sad idete u Instagram, na Instagram stvari. I sad primjer želim tu sliku, idete vam ove tri tačkice što imate gore, idete tu i stisnete kopiraj poveznicu i to će vam automatski skinuti sliku kao što vidite. Evo ga. Evo ga, vamo nam je skinulo slike, znači te sve četiri odmah je skinulo, tako da ono mnogo je dobro. Evo ljudi, kao što vidite, full je slika, znači nema šta, tako da, eto, nadam se da sam vam pomogao. Ukoliko jesam, znači ostavite like i ostavite subscribe na kanal, znači nije me dosta dugo bilo, tako da očekujte dosta tako nekih tutoriala ili nešto tako. Tako da mi se vidimo do sljedećeg klipa, do tada lijep pozdrav.